da bi čovjek mogao živjeti, on mora zadovoljiti svoju potrebu za fizičkom hranom. On mora jesti, on mora piti i to u dovoljnoj mjeri, najbolje redovito. Ono što treba, to je zdrava, raznovrsna i uravnotežena hrana. Uzimanjem odgovarajuće hrane, ljudsko tijelo može da raste, to je važno u, s obzirom na mlade ljude, da budu onda odrasli, ali i odrasli to trebaju, jer to uzimanje hrane onda podržava vitalne funkcije njegovog tijela. Tako je kod svih nas. Kad jedemo fino, onda sa time možemo isprečavati bolestima ili nadvladati ih, odnosno možemo sačuvati zdravlje. I kako je to bilo, valjda i sinoć, ne? Ako mi jedemo lijepo i pijemo, pa onda to i doprinosi našom raspoloženju. Ne? Onda smo mi veseli. Međutim, čovjek nema samo potrebu za fizičkom hranom. Svi ljudi također imaju i duhovne potrebe. Kako to znamo? No, to znamo, na primjer, iz Biblije. Ako otvorimo Mateja, 5. poglavlje, riječi Isusa Krista iz njegove poznate propovedi na gori. Ako to otvorimo, Mateja, 5. poglavlje, onda tu vidimo kako je Isus ukazao na to da su ljudi stvoreni i sa duhovnim potrebama. Imate Mateja, 5. poglavlje, stavak 3, što on kaže? On kaže, sretni su oni koji nastoje zadovoljiti svoje duhovne potrebe, jer je njihovo kraljestvo nebesko. Kako ove riječi pokazuju, čovjek ima duhovne potrebe. One su urođene ljudima i ljudi čine dobro da ih nastoje zadovoljiti. Što su duhovne potrebe? U razlici prema drugim oblicima života na zemlji, čovjek postavlja pitanja. Već djeca to čine. Videofilm, što pokažemo često ljudima, tako i ovih dana, zašto treba proučavati Sveto pismo, taj videofilm sa naše web stranice, počinje kojim rečima? Čim spoznamo svijet oko sebe, počnemo postavljati mnoštva pitanja. Zašto je nebo plavo, od čega su napravljene zvijezde i tako dalje. A i kao odrasli osobe, mi ne prestanemo postavljati pitanja. Pogledamo svijet oko sebe i pitamo kako smo nastali, zašto smo ovdje, zašto ljudi pate. Zašto umiremo? Ima li života nakon smrti? Je li Bogu zaista stalo do nas? Svi mi želimo i saznati za smisao života i dobiti odgovore na naša duboka pitanja o životu. Ako ne saznamo odgovore na naša pitanja, prije ili kasnije bismo mogli zaključiti ili pitati, zapitati ima li naš život uopće smisla. I ako ne dobimo odgovore, nismo zadovoljni. Nismo sretni. Kako Isus rekao? Sretni su oni koji nastoje zadovoljiti svoje duhovne potrebe. Možemo da jedemo, da pijemo, ali nismo sretni istinski kad ne dobimo odgovore na naša pitanja. Ali gdje pronaći poustane odgovore? Na koji način zadovoljiti svoje duhovne potrebe? Ljudi nastoje zadovoljiti svoje duhovne potrebe na razne načine. Mnogi to čine u religiji. A gotovo svaka religija tvrdi da pruža odgovore na pitanja koje čovjek postavlja i da je tako ta religija u stanju zadovoljiti čovjeka i ga učiniti sretnim. Međutim, što zapažamo? Razna vjerska učenja, razne predodžbe o duhovnosti međusobno se kose. I mi zaključimo, po logici, ne mogu sva ta učenja, sve te predodžbe u duhovnosti
biti točni, odgovarajuće tome, kad nisu točni, ne mogu zadovoljiti naše duhovne potrebe. Ok, ako tako nije moguće, kako onda zadovoljiti svoje duhovne potrebe? Na koji način? Ne trebamo sumnjati u to da je moguće. Sjetimo što je Isus rekao. On je rekao, sretni su oni koji nastoje zadovoljiti svoje duhovne potrebe. Valjda nije govorio o tome, nije probudio apetit za to, pobudio druge da tragaju za tim, ako nije moguće doći do toga. Ne, Isus nas ne ostavlja tu na nejasnome. Pogledamo samo malo dalje što Baš kaže. Šesti stavak. Matej 5, stavak 6. Što kaže? Sretni su oni koji gladuju i žeđaju za pravednošću jer će se nasititi. On dakle kaže, imaš potrebe? Ok, možeš to nasititi. I ovim rečima ujedno i kaže na koji način možemo zadovoljiti svoje duhovne potrebe. Kaže da to mogu oni koji žeđaju, gladuju i žeđaju za pravednošću. Rekao je da oni koji gladuju i žeđaju za pravednošću mogu se nasititi. Što to znači žeđati za pravednošću? No, to znači da se teži za onim što je u Božjim očima pravedno i ispravno. Po njegovim mjerilima to željeti. Željeti ono što je po Božjim mjerilima ispravno i pravedno. I zato trebamo gledati na Boga, na njega i na vodstvo koje on pruža. Kako on gleda na stvari, kako on procjenjuje situacije. Drugim rečima, da bismo zadovoljili svoje duhovne potrebe, trebamo vodstvo. I to vodstvo našeg stvoritelja. I on pruža to vodstvo. Jehova Bog ne želi, niti očekuje da ljudi u potrazi za duhovnom istinom izgubljeno tumaraju kao da su u mraku. Odakle to znamo? Prvo, to ne bi odgovaralo Jehovine osobnosti. A drugo, ne onome što govori Biblija. Otvorimo, molim, Djela apostolska 17. poglavlje. Djela apostolska 17. poglavlje. Prema psalmu 32, stavak 8, Jehova običava svojim vjernim slugama razboritim ću te učiniti i poučit ću te putu kojem trebaš ići, savjetovat ću te, oko je moje na tebi. Prema Djelima apostolskim 17, stavak 26, apostol Pavlo podsjeća na to da je Bog od jednog čovjeka načinio sav ljudski rod. Dao svima ljudima život. A što on želi, obzirom na sve te ljude? Kako čitamo, 27. stavak kaže da traže Boga. Ne bili ga kako napipali i našli, iako nije daleko, ni od koga od nas. Pa ovdje piše da Bog nije daleko ni od koga od nas. Dakle, na koji način možemo ga mi ljudi tražiti? Inači, kao i vodstvo od njega. No, Jehova se na razne načine otkrio ljudima i pružao vodstvo, naprimjer, u obliku svoje pisane riječi, to jest Biblijom ili Svetim pismom. No, kao što otac piše svome sinu, koji možda na drugom mjestu, pismom, vodstvo, savjete. Tako Jehova to radi. Otvorimo drugu Timotiju, treće poglavlje. Druga Timotiju 3, to znači drugo pismo apostola Pavla Timotiju, gdje spominje svete spise, one spise, kako kaže tu u trećem poglavlju, u 15. stavku, uz pomoć kojih je on se uvjerio, koji su baka, majka i drugi koristili, da njega poučavaju u stvoritelju u vjeri.
I na te spise se onda odnosi kad piše dalje u šestom stavku sve je pismo nadahnuto od Boga i korisno za poučavanje, za ukoravanje, za popravljanje, za odgajanje u pravednosti. Eto, to je to. Ovo je pismo od Boga. U njemu, u Svetom pismu, u Bibliji, nalazimo vodstvo Bože za nas. A to vodstvo je, kako smo ovdje čitali, nadahnuto. To znači nadahnuto tim pisima koji su služili kao sekretari da napišu to što je Bog želio da saopći ljudima. To je pismo, osim toga, kako kaže, korisno. Jesmo li zapazili za što? Kaže, za poučavanje, a prema kraju za odgajanje u pravednosti. Tu nalaze oni koji, kao što je Isus rekao, gladuju i žeđaju za pravednošću, pouke o pravednosti, pouzdano vodstvo. I tako nas ne čudi da je Isus, najveći učitelj koji ikada živi na zemlji, koristio to pismo, kad je poučavao druge, kad je ih poučavao, kad je odgovorio na njihova pitanja, on je koristio Božju riječ, Božju pisanu riječ. Tu i tamo je čitao iz Božje riječi pred ljudima, u sinagogama, naprimjer, u Nazaretu i na drugim mjestima. Češće još je citirao iz Božjeg zakona napisan u njegovoj pisanoj riječi. Ili pitao jednostavno, kaže, što ste vi čitali u zakonu? Što on je čitaš? Ali, interesantno, Isus nije samo drugo uputio na Božu riječ, da tu nalaze vodstvo i da se mogu tu dati voditi od Boga, nego on sam se dao voditi od Božje pisane riječi. Mislimo na situaciju kad ga je đavo iskušao i tu je opetovano ukazao na Božu pisanu riječ. Mi se sjećamo, rekao, pisano je, ne iskušavaj Jehovu, Boga svojega. Kad je sutrano rekao, aj baci se dole, piše tamo, on će poslati svog anđela da te uhvati. Ili rekao je, pisano je, Jehovu, Boga svojega, obožava, jedino njemu služi. Kad je tražio da se pokloni njemu, žavlu. A prije toga još što je rekao, pisano je, čovjek ne smije živjeti samo u hlebu, nego treba živjeti u svakoj riječi koja izlazi iz Jehovnih usta. Baš ovo ističe koliko je korisno vodstvo iz Božje riječi. Biblija je uzvišenija knjiga od svake druge vjerske knjige. Imaju i u drugim religijama knjige. Hindusi imaju spise. Možda nije više toliko poznata, ali bilo je vrijeme kad su mnogi ljudi koji su bili u to vrijeme zainteresirani za istočne religije, čitali Bhagavad Gita, to je sveta knjiga Hindusa. Budisti imaju zbirke tekstova, ali o čemu se tamo radi? Uglavnom u životu, pravilima redovničkog života. Tamo su i govori koje je održao Buda. Buda, što treba znati, nije tvrdio za sebe da je Bog, a o Bogu vrlo malo je govorio. Konfucijanizam ima svoje spise. Tamo ima himne, ima i moralnih načela koje se tamo spominje, ali i magičnih formula. A onda vidimo kakva je knjiga. Ovdje malo više poznata među našim ljudima je Kur'an, sveta knjiga Islama. To je knjiga koja kaže da postoji jedan Bog koji sve vidi, koji zna isto za budućnost, koji otkriva budućnost, ali Kur'an, naprimjer, ne otkriva ljudima kako se zove taj Bog, kako mu je ime. Ja, Allah nije ime, nego odgovara titulu Bog ili na nemačkom God, ja? Ali ime ne otkrije. Dok to čini, koja knjiga?
Biblija. Tamo se nalazi Božje ime hiljada i hiljada puta. I ne samo to, tu se i mnogo toga uči o Jehovi kakav je Bog. Vidimo da je On svemoćan, da je mudar, da je pravedan i da nas iskreno voli. Osim toga, u njoj piše da Bog nije pristran, On nije Bog lokalac, na, za, samo za jedan narod. I da samo jedan narod je stiče, a druge ne vole. Ne, kaže tamo, baš u Dijelima apostolskim, Bog nije pristran, nego u svakom narodu prihvaća onoga kojega se boji, čini što je pravedno. I to na neki način potvrđuje sama raširenost Biblije, jer ona je u cjelini ili kao dio dostupna na 2700 jezika, što znači u zaključku svaki čovjek na ovoj zemaljskoj kugli, barem jedan dio Biblije, može da čita na njemu lak, razumljiv jezik. Dakle, sredstvo kojim se mogu pomiriti naše duhovne potrebe tu je. To je Biblija. I sada, trebamo da uzmemo Bibliju i se okoristiti njom. Da bismo zadovoljili svoje duhovne potrebe, moramo uzeti Bibliju, otvoriti je. Temeljito je istraživati i ono što onda saznamo, primjenjivati u našom životu. Biblija nije roman. I čitanje Biblije nije kao čitanje romana. Kod romana nije bitno da li se kasnije sjećamo onoga što smo čitali, da li to zapamtimo. No? To svrha to da se zabavljamo, a kod Biblije to nije. Kako znamo to? No, otvorimo Jakova, prvo poglavlje, i vidimo kako se ofte naglašava da nije dovoljno saznati što Bog ima da nam kaže, nego dozvoliti da naučeno utječe na naš način razmišljanja i postupanja. Što čitamo ovdje? Jakov, prvo poglavlje od 22. stavka kaže: ali nemojte samo slušati ili čitati na, riječ, nego je i izvršujete, da ne biste sami sebe zavaravali. Jer ako ko sluša ili čita riječ, a ne izvršuje ju, on je kao čovjek koji promatra svoje lice u ogledalu, ali kad se promotri, ode i odmah zaboravi kakav je. Ako se zadubi u savršni zakon slobode i prione od njega, te ne bude zaboravan slušatelj, nego izvršitelj riječi, što kaže? Bit će sretan. Ne kaže, ko čita, bit će sretan, nego koji onda i po tome postupa. Što je vrši, kaže. To je, razumemo, ne smemo zaboraviti ono što čitamo ili što čujemo iz Božje riječi, nego to trebamo učiniti svojim svojnom i od toga se trebamo dati voditi u svom svakodnevnom životu. Treba to nas navesti da po tome postupamo. I tako se zadovolji naše duhovne potrebe. Naš stvoritelj zna što nam je potrebno, što je dobro za nas, najbolje za nas. I zato možemo biti sigurni da i kad govori o moralnim mjerima, da je to samo za našu korist, za našu dobrobit. Da to poboljšava kvalitet našeg života. Sjetimo se što sama Božja reč kaže, Psalam 19. Zakon Jehovin je savršen, mudrost daje neiskusnom. Ne? Neki recitiraju sa ustama, jeste. Ne? I što kaže dalje? Naredbe su Jehovine ispravne i vesele srce. Znači, doprinosi našom raspoloženju. Ne? Doprinosi našoj sreći. Poželjnije su od zlata. Nije pitanje da Jehovi zanima kako mi gledamo na njegovu riječ. Kad je takvo dobro vodstvo pružio, kako mi sada gledamo na ono što nam pruža. Kad cijenimo Božje vodstvo, kad ga spremno sledimo, mi dobivamo njegovo priznanje.
postanemo njegovi prijatelji. Sama Biblija i to lijepo upisuje poetskim jezikom u psalmu 15, kaže da oni koji slijede njegovo vodstvo i njegova moralna mjerila, kaže koji žive čestito, postupaju pravedno, istinu govore u svom srcu. A tamo se ih poziva poetski da budu gosti u Božjem šatoru. To znači takove on želi imati u svojoj blizini. Sad njima postupa. I kako, ako se sjećamo i drame sinoćne, takove osobe kao Abrama, on onda naziva svojim prijateljima. On gleda kako ljudi reagiraju na njegovo vodstvo. Da li čitaju, a rade svoje, ili da li čitaju da svoj život prilagode njegovim savjetima. Jasno da ako pokušamo svoje duhovne potrebe na drugi način pomiriti, to neće uspjeti. Ali ako ih zadovoljavamo na ispravan način, onda ćemo biti zadovoljni, jer imamo uspjeha u tome što radimo i imamo onda nadu za bolju budućnost. Što je Isus rekao kako smo počeli? Matej 5, stavak 3. Sretni su oni koji nastoje zadovoljiti svoje duhovne potrebe jer će naslijediti kraljestvo nebesko. Neki doslovno, bit će sa Isusom u nebeskom kraljestvu. Dok masa ljudi, oni koji isto slijede duhovno vodstvo, nalaze mjesto pod kraljestvom nebeskim kao podanici tog kraljestva ovdje na rajskoj zemlji. No koliko god i budu blagoslovljeni i sretni oni koji nastoje zadovoljiti svoje duhovne potrebe, to nikako ne znači da je to jednostavno. Zato dajte da još pa minuta razmišljamo o tome kako da prepreke koje možda tu postoji, da ih prebrodimo. Iako imaju duhovne potrebe i svi ljudi to imaju, mnogi ne poduzimaju sve što trebaju kako bi ih zadovoljili. Zašto ne? Neki su tako zaokupljeni svojim svakodnevnim aktivnostima, životnim aktivnostima. Isus je ukazao na to da jednostavno misle da nemaju vremena za to ili da ne uzimaju vremena za to. Isus je rekao, to je bilo tako prije potopa. Ljudi su kupovali, prodavali stvari, onda su druge stvari radili, a ono što je došlo, to nisu zapazili, a to im je koštalo živote. Isus rekao, isto tako će biti na kraju ovog celog zlog svijeta. Što da činimo? Da ne budemo preko mjere zaokupljeni svojim životnim aktivnostima. Da se ne izgubimo u njima. Ja, pomaže nama kad sebe odlučimo zadovoljiti svoje duhovne potrebe. Ako onda istražimo Božju riječ, onda vidimo koliko je sati. Ja, smatramo biblijska proročanstva, onda oni pokazuju koliko smo napredovali već u ovim posljednjim danima. To je to već zlatna faza posljednjih dana. I onda to može nas podsjetiti za što je sada vrijeme. Što može još biti prepreka? Moguće ima osoba koje su isprva pozitivno reagirali na dobru vijest kad je čuju, ali onda kasnije ne nastave duhovno napredovati. To može imati različite razloge. Ali što god to i bude razlog, treba to savladati i treba zadovoljiti svoje duhovne potrebe. Što ako je to možda kod nas slučaj? Da smo isprva pozitivno reagirali sa velikim oduševljenjem, ali zatim nismo nastavili duhovno napredovati. Moguće sami ne znamo na čemu to leži, što je uzrok za to. Pa onda može nam pomoći jedna priča koju je Isus ispričao, a što nalazimo u Mateju 13. poglavlju. Želimo to otvoriti i pogledati. To je ta priča poznata
o sijaču koji sije sjeme. Matej 13. poglavlje čitamo u toj priči od trećeg stavka. Matej 13.3. Kaže, tada im je Isus mnogo toga rekao u usporedbama. I sada dolazi, gle, sijač je izašao sijati. Dok je sijao nešto, je sjemena palo uz put i došle su ptice i pozobale ga. Nešto je palo na kamenito tlo, gdje nije imalo dosta zemlje. Odmah je izniknulo, jer zemlja nije bila duboka. Ali kad je izašlo sunce, opržilo ga je, pa kako nije imalo korijena, usahnulo je. Nešto je opet palo među trnje i trnje je naraslo i ugušilo ga. A nešto je palo na dobru zemlju i počelo donositi plod. Jedno 100, drugo 60. Treće pak 30 puta više od posijanoga. Kako smo vidjeli, sjeme padne na različitu zemlju. Prva je zemlja tvrda, druga je plitka, treća obrasla trnjem, dok je za razliku za te tri vrste zemlje četvrta dobra zemlja, tu sjeme padne, nikne i vidimo rezultati su tako različiti i drugčiji. Sjeme, to je poruka, riječ o Božem kraljestvu, a zemlja predočava ljude čije srce na tu vijest, na tu riječ različito reagira. Koja je sada poruka te usporedbe ili pouka za nas u vezi sa mogućim izazovom da duhovno ne napredujemo? Da vidimo što je Isus rekao, što je objasnio. Čitamo od 19. stavka. Kaže, svakome koji sluša riječ o kraljestvu, a ne razumije, dolazi zli i otima ono što mu je posijeno u srcu. To je ono koje je posijeno usput. A ono koje je posijeno na kamenito tlo, to je onaj koji sluša riječ i odmah je radosno prihvati, ali nema korijena u sebi. Nego se odloži samo neko vrijeme, a kad nastane nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah se pokoleba. A koji je posijeno među trnje, to je onaj koji sluša riječ, ali briga ovoga svijeta i zavodljivo bogatstvo uguše riječ, te on ostane bez ploda. A ono koje je posijeno na dobru zemlju, to je onaj koji sluša riječ i razumije i rađa plod. I donosi jedan 100, drugi 60, a treći 30 puta više od posijenoga. Zemlja usput nabijena je. Takva je zemlja nepogodna za sjeme. Jednako kao kamenito tlo ili zemlja sa trnjem. Gdje je zemlja tvrda, zato što možda tamo često prolaze ljudi, jer tamo sjeme može biti pogaženo, i jednako tako naše srce. Kad dozvolimo ljudima, drugima, da nama nametnu svoj stil života, da možda mi težimo u trci za njima, za takvim stvarima, onda može to djelovati na naše srce tako da je pretjerano preokupljeno sa raznim aktivnostima i ciljima. Tako da mislimo da nemamo ni snage, ni vremena, možda čak nemamo volju za duhovne stvari. Što raditi? Pa kad ljudi gaze našu travu, onda kažemo, zašto ne idete drugim putem? E tako isto ovdje. Usmjerimo te osobe da rade oni po svojima, ali da puste nas na miru. I nabijena zemlja se može izorati, umečati i tamo može nešto rasti kad se tako odlučimo. Da usmjerimo ljude drugim putem i da mi umekšamo svoje srce prema Božoj riječi. Na kamenito tlo, to su ljudi koji osjećaju strah, ali nije problem možda otpo progonstvo, jer sunce u usporedbi i sije na drugu zemlju. Problem je da zemlja nije debela, nego samo plitka. Ne može korijen napustiti. Pouka za nas, moramo gledati mi da uhvati Božja riječ korijena,
u našom srcu. Da može rasti cijenjenje i vjera kod nas. To ne ide u spavanju, neko to ide samo kad jedemo duhovnu hranu. Među trnje, to su oni koji su podijeljenog srca, koji možda stoji između, ne, kaže, e, to je fino što kaže Biblija, a i fino što nudi svijet. I onda kaže, i to treba raditi, o, tamo učestvovati. I kad tako se ne odluči tome posvetiti pažnju i dati prioritet, onda to drugo će ugušiti u toku vremena tu postojnu želju za duhovnim stvarima. Dakle, što raditi? U svakom slučaju trebamo biti svjesni svojih duhovnih potreba. Trebamo stvoriti prostor za duhovne stvari. Vrijeme odvojiti za razmišljanje o tome što učimo, pod molitvom tražiti pomoć da Jehova nam pomaže shvatiti bitne stvari. Pomaže nama kad pojednostavimo svoj život. Onda je lakše naći vremena. Trebamo Božoj riječi dati šansu da se duboko ukorijeni i da onda donosi plod. Nekima možda prepreka to što žive podijeljeno, kaže, Biblija nas ograničava tim moralnim mjerilima, u svijetu mogu slobodnije živjeti, imam više slobode. Ali pitanje, kad pogledamo svijet, da li su oni pronašli mjerila za život, što čine ljudima sretnima, ljude sretnima? To je pitanje. Ili je možda samo to da toliko ljudi žive svojim mjerilima dokaz onoga što kaže Biblija, sav svijet je u vlasti zloga. Otkad Sotona i demoni više nemaju pristupa na nebo, oni se mogu skroz koncentrirati na zemlju i pokupiti sve više ljudi da žive po njihovim predstavama. Dakle, ne moramo tako zaključiti da ima nešto bolje od Božeg vodstva. Ne, uz Jehovnu pomoć mi ćemo voditi čestiti sretan život u skladu sa Jehovnim mjerilima. Jehova želi da tu i uspemo i On će nam pomoći kod toga. Ali trebamo i činiti svoje. Trebamo ulagati trud da bismo zadovoljili svoje duhovne potrebe. I taj trud se isplati. Što smo rekli na početku, čovjek kad zadovolji svoje fizičke potrebe, kad dobro jede i pije, on svoje tijelo drži u formi, njegove funkcije može podržavati i to služi njegovom zdravlju, manje je izložen opasnostima, čak doprinosi to njegovom raspoloženju. Međutim, sretan može tek onda biti kad zadovolji svoje duhovne potrebe. Isus je rekao, sretni su oni koji zadovolje svoje duhovne potrebe. Zato bude nama proučavanje Biblije, neka, kao i posjećivanje sastanka, na prvom mjestu. Pomozimo i drugima u familiji da imaju vremena za to, a i našim prijateljima koje uposlimo našu službu i propovedanja, da prepoznaju gdje i kako na ispravan način mogu zadovoljiti svoje duhovne potrebe.